Svečanim programom obilježena je 10. godišnjica osnutka prve katoličke osnovne škole u gradu Zagrebu, u kazalištu Knap. Okupili su se sadašnji i bivši učenici, njihovi roditelji, djelatnici i prijatelji. Na programu tijekom kojeg su pokazani raznovrsni talenti. Zahvalni smo Bogu, evo 10. godina od kad smo osnovani. Za nama je već povijest, škola posjeduje identitet, zna se što je prva katolička osnovna škola u gradu Zagrebu. Vjerujem da su i roditelji jako zadovoljni s ovom obljetnicom, učenici. Imamo već maturante, imamo one koji su na fakultetu, jer smo mi od početka počeli sa 8. razredom, znači 10 godina, prije 10 godina smo imali učenike u 8. razredu. Tako da su neki već završili fakultet. Veliki interes za upis djece u ovu školu najbolji je pokazatelj kako osnivanje ove ustanove nije bilo uzaludno. Katoličke škole imaju svoju misiju i naše poslanje je evangelizirati svijet u kome živimo. Kako je interes za katoličku školu? Veliki interes, ne možemo, nijedne godine ne primimo sve koji se prijave. Raditi u prvoj katoličkoj osnovnoj školi u Zagrebu je prekrasno. Učenici su vrlo otvoreni, komunikativni, vrlo su suradljivi, često dolaze u moj ured, često traže za pomoć, za podršku, tako da mi je drago vidjeti da su nekako prepoznali stručnu službu kao mjesto povjerenja i sigurnosti. Ova škola ima svoje brojne posebnosti, što je dodatan motiv za roditelje da svoju djecu upišu upravo ovdje. Rekla bih da se ova škola razlikuje od drugih prema individualnom pristupu svakom učeniku. Za nas su učenici svake pojedinačne osobe, individue, nisu nam brojevi, vrlo smo im posvećeni, pazimo na njihove potrebe, osluškujemo ih i tu smo za njih. Interes za školu je velik, vrlo. Imamo predbilježbe, popis zainteresiranih godinama unaprijed. Ova škola je specifična po tome što učenici uče klasične jezike od 5. do 8. razreda. Nastava je cijelodnevna od 1. do 4. razreda, dakle ima tu nekih razlika od ostalih osnovnih škola koje po mom mišljenju čine ovu školu posebnom. Ples, pjevanje, gluma, recitiranje. Sve to i puno više od toga bili su sastavni dijelovi priredbe koju su priredili učenici, a na taj su način pokazali samo djelić onog što prva katolička osnovna škola u gradu Zagrebu pruža onima koji je pohađaju.